Što donosi novi zakon o sanaciji javnih ustanova u slučaju Čakovečke županijske bolnice? Međimurski laboristi smatraju da dugoročno ukidanje ili pripajanje drugim bolnicama. Županijska bolnica Čakovec u srpnju 2012. imala je 50 milijuna kuna dospjelih, a nenaplaćenih dugova, a barem još toliko su i dugoročne obveze. Rečeno je na konferenciji za medije Hrvatskih laborista Stranke rada Međimurske županije. Njezin predsjednik Rajko Bulat istaknuo je kako gubitak mora sanirati vlasnik, odnosno Međimurska županija. Poteškoće nastaju jer županija nema tih financijskih kapaciteta, pa mora zatražiti pomoć države, ali to znači i predaju upravljačkih prava Ministarstvu zdravlja. Problem je u tome što kad upravljačka prava nad bolnicom jednom županija preda državi, odriče se tih prava ne samo za vrijeme trajanja sanacije, nego i 2 godine nakon završetka sanacije. To znači da bi se Županijskoj bolnici Čakovec mogli ukidati odjeli. Preseliti u Varaždin, nešto u Koprivnicu, mogla bi se ukinuti i poliklinika uz primjenu činovničke logike, što u Čakovcu ne treba, jer ima već u Zagrebu, Varaždinu. Dakle, naša bi bolnica mogla, nakon te i tako propisane sanacije, postati hospicij, a ne više bolnica. Stoga međimurski laboristi prozivaju župana Ivana Perhoća da što prije nešto učini. Ili će čekati lokalne izbore, pa će taj vrući krumpir kao i ostale probleme koji su ostali iz njegovog i iz prethodnog mandata ostaviti novoj vlasti u nasljeđe. A kad smo kod lokalnih izbora, laboristi su najavili da će svog kandidata za međimurskog župana i čakovečkog gradonačelnika istaknuti krajem mjeseca, te da neće ulaziti u koalicije.